Cilj vježbe disanje na sve 4 je otvaranje stražnje strane rebara. Da bi to što bolje napravili, potrebno je odmaknuti lopatice jednu od druge što dalje je moguće. Što više možemo zraka dovući između lopatica, to ćemo napraviti veću dekompresiju i otvoriti rebra na toj stražnjoj strani, što će na kraju rezultirati sa rasterećenjem donjeg dijela leđa. Setup ide ovako. Mi smo u poziciji na sve 4 sa rukama direktno ispod ramena i sa koljenima direktno ispod kukova. I sad iz te pozicije snažno ćemo se odgurnuti sa rukama što je jače moguće od pod i odgurnuti ovaj srednji dio, dakle ovaj dio između lopatica, skroz prema stropu. U ovom srednjem dijelu leđa nastat će malena grba između lopatica. Pošto su rebra okruglog oblika, potrebno je odgurnuti ruke što jače moguće od pod kako bi doveli lopatice što dalje jednu od druge. To ćete najbolje vidjeti na majici, dakle ovaj stražnji dio gdje kad ste odgurnuli se rukama, bit će zategnut, dakle gurnut skroz prema stropu, dok će ovaj prednji dio majice visiti prema podu. Dok se odgurujete rukama, pokušajte zamisliti kao da se lopaticama pokušavate zagrliti, to jest kao da pokušavate rebra zagrliti sa lopaticama što više možete. To će omogućiti jaču aktivaciju mišića serratus anteriora koji je bitan u ovoj vježbi i na taj način ćete ovaj prednji dio rebara zatvoriti, a ovaj stražni dio će se otvoriti. Dakle, rebra sa prednje strane će se zatvoriti i to će omogućiti jaču aktivaciju kosih i prednjih trbušnih mišića, dok će se ovaj stražni dio otvoriti i tu će omogućiti dekompresiju leđa. Također, dok se odgurujete rukama, probajte ostati što više izduženi u kralježnici. Dakle, ovaj dio gdje je glava i ovaj dio gdje su stražnjica, pokušajte odvojiti što više možete jedan od drugoga, da se kralježnica što više rastegne, a ovaj srednji dio, ovaj između lopatica, gurajte što više u zrak.